Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Gledate emisiju Rijeka zdravlja. Prije 2 tjedna održan je miran prosvjed roditelja i djece s invaliditetom na Markovu trgu ispred zgrade Sabora i Vlade. Bio je to hladan 28. siječnja s temperaturom od 4 stupnja ispod nule. Tamo se okupilo 200-tinjak djece, mnoga u kolicima i roditelja iz cijele Hrvatske. Nitko s njima nije razgovarao, primio ih, poslušao, obratio im se. Bilo je tu i roditelje iz naše regije. Nakon njihovog dolaska u Rijeku mi smo s njima porazgovarali i snimili prilog koji sada možete pogledati, a koji je emitiran u našem dnevniku. Možete li zamisliti kakav je šok spoznaja da je vaše dijete, najdraža osoba u vašem životu, oboljela? I to doživotno. Bezbroj pitanja u glavi. Kakav će biti njihov život, hoće li ići u školu, zaljubiti se, imati djecu? Do kad će uopće živjeti? Kako je to godinama danju i noću biti u strahu? I onda vas još i nitko ne razumije. Sustav vas ne shvaća, a ne shvaćate ni vi njega. To je život roditelja djece s poteškoćama u razvoju koji, osim suočavanja s teškim dijagnozama, liječenjima i u najmanju ruku drukčijom i kompliciranom svakodnevicom, borbu vode sa sustavom, državom, zakonima, pravima, bolničkim proračunima, komisijama i Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje. Sve se naravno vrti oko novca. Tu je Hrvatska licemjerna. Slažu se i liječnici. Mi u Hrvatskoj imamo jednu vrlo interesantnu situaciju da lažemo Europsku uniju i vlastite pacijente kad se kaže da je korištenje zdravstvene zaštite za maloljetne osobe, znači do 18. godine, u potpunosti besplatno. Nije uopće, zato što se neki lijekovi nadoplaćuju. I ne samo to. Čitav je tu niz problema, od ortopedskih pomagala do terapija i skrbi o djetetu. Jučer je na Markovu trgu u Zagrebu unatoč niskim temperaturama i snijegu održan prosvjed roditelja djece s poteškoćama u razvoju i roditelja djece s invaliditetom. U ime roditelja naše županije bila je i Belinda Dobrec. Moto prosvjeda bio je: s poteškoćama se možemo nositi, s nepravdom ne. No ono što su dobili bilo je samo ignoriranje. Na -4 pod snijegom djeca u kolicima sjedila su, roditelji su bili tamo. U jednom trenutku su dolazile limuzine naših političara, uglancane, lijepe, vjerovatno i tople, iznutra, da nitko od tih ljudi nije došao i pozdravio prosvjednike. Nas ne interesira, ni mene osobno, kako se oni zovu, niti kojoj stranci pripadaju. Istog je mišljenja i Danijel Juriša, koji već 8 godina sa svojom suprugom živi život 24-satne brige o Lukasu, djetetu s cerebralnom paralizom, epilepsijom i psihomotornom retardacijom. Situacija je, ja mislim, već alarmantna. Koliko je to teško i psihički i fizički, jer majka, najčešće su to majke koje su kod kuće, nisu majke njegovateljice, nego su medicinske sestre i liječnici, fizioterapeuti i ne znam šta sve ne. Obavljaju sve te poslove koje zapravo obavljaju za 3,64 kune po satu. Ovo je 3. prosvjed, ali pomaka nema. Ako nam jedan sustav i država i zakoni i tako dalje stvaraju dodatne probleme, mislim to je jako teško i psihički podnijeti. I te obitelji su nažalost mahom čak i razorene, jer jednostavno je teško je podnijeti taj veliki pritisak. Zato mi pokušavamo da evo nam i Vlada Republike Hrvatske i javnost i svi skupa pomognu u tome. Ono što želimo poručiti je da nećemo odustati nikad za bolje sutra naše djece i da se invalidnost ili teškoće u razvoju mogu desiti svakome. Postavlja se pitanje zašto ove poruke nadležni, ali i svi mi, ne čujemo ili ne razumijemo. Podrška? To je najmanje što bi za njih trebali učiniti. Ovaj prilog motivirao nas je da današnju emisiju posvetimo upravo njima, roditeljima koji su bili akteri ove priče. Tako da mi je drago što su poziv u emisiju prihvatili Belinda Dobrec, dobro večer. Dobro večer. Danijel Juriša. Dobro večer. I Marijana Jadronja, dobro večer. Čuli smo nekako zaključak ovog priloga, a to nas je svih na neki način taklo. Ti problemi nisu samo vaši, ti problemi bi se trebali ticati svih nas. Svi mi radimo, izdvajamo sredstva
za državni proračun. Iz tog državnog proračuna bi se sredstva trebala izdvajati za tu djecu. Kao što vidimo, niti lažemo i Europsku uniju, kako je rekao liječnik u ovom prilogu. Kažemo da je zdravstvena skrb besplatna, nije, a to je samo kap u moru, naime cijeli je tu niz problema. Ono što bi možda na početku voljela da se svako od vas na svoj način predstavi. Naime, moram na početku emisije pozdraviti Maura, Lukasa, Doru i Ivora, zbog kojih ste vi sada tu, kao i sve članove vaših obitelji koji žive ovaj život, kao što sam rekla, 24 sata dnevno, a nije lako. Ali vi se možete nositi s poteškoćama, ali sa nepravdom ne. Je li tako, Belinda? Da, tako je. Upravo je i cilj svih ovih prosvjeda ukazati na ovo što smo rekli i vidjeli u ovom prilogu, a to je neosjetljivost društva prema djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom, nepravda koja se očituje u nepoštivanju konvencija, zakona, pravilnika koji se donose i koji u pravilu su kao na papiru vrlo dobri, ali se u praksi ne provode. Ja sam inače majka 3 djece. Moje najmlađe dijete Mauro je dijete s teškoćama u razvoju. On ima teži invaliditet, uključen je u redovnu školu sa osobnim asistentom i mi smo ono što često nazivaju primjer dobre prakse. Ja se slažem, imali smo sreću ne od strane društva, već od strane pojedinaca u tom društvu, da nismo dugo lutali, nismo dugo čekali na pomoć i bili smo upućeni na prava mjesta i uz veliku, veliku podršku pojedinaca koji su imali sluha, ljudskosti i osjećaja za poteškoće s kojima smo se susretali, nosili sa potrebom za informacijama, terapijama, metodama kako pomoći djetetu, postigli smo ono što smo i planirali postići, a to je da smo uspjeli dovesti svoje dijete do toga da se on uključi u redovan sustav sa osobnim asistentom, da ima prekrasnu učiteljicu, da ima prekrasnog asistenta i to je ono što bi takav primjer trebao postati praksa, a ne samo, odnosno pravilo, a ne samo izuzetak. Daniel, vi ste tata Lukasa. Ja sam tata Lukasa. Lukasa smo vidjeli u prilogu. Da, Lukas je bio u prilogu i njegovu kut ste vidjeli isto u prilogu gdje on vježba i gdje uglavnom boravi. On ima sada 8,5 godina. Njegove osnovne dijagnoze su cerebralna paraliza, kao što je bilo rečeno u prilogu, psihomotorna retardacija i epilepsija, koja onda sa sobom donose još neke druge stvari i probleme. Ja sam ovdje i zbog njega, ali i sve ostale djece koje imaju teškoće u razvoju i bilo kakve vrste problema. I ono zašto sam zapravo ovdje i što me tjera naprijed da budem ovdje i bilo gdje drugdje ili na Markovom trgu ili tako dalje je nešto najvrijednije što me Lukas naučio, a to je bezuvjetna ljubav. Krasno. Vi? Kod vas je situacija, da kažemo tako, dvostruka. Da, ja sam majka 2 djece s teškoćama u razvoju. Oboje imaju dijagnozu pervazivnog razvojnog poremećaja, odnosno autizma, da pojednostavimo. Starija kći ima 11, sin ima 8,5. Oboje su uključeni, pohađaju Centar za autizam u Rijeci. Kod mene je specifična situacija zato što sam ja majka njegovateljice samo za 1 dijete. Samim time to dijete, to je sin, znači za mlađe dijete, je njegovo vrijeme boravka u školi je ograničeno i on nema pravo više biti 8 sati nego manje od 4 sata u školi i samim time gubi dio terapija koje su mu potrebne, što je grozna nepravda. Sustava? Da. Belinda, kao što smo čuli, ovaj prosvjed je bio ne prvi, nego 3. u godinu dana. Ima li pomaka? Pa pomaka ima prvenstveno zbog toga što smo prosvjedovali smo ne samo za svoju djecu, već kao što je Daniel rekao, za svu djecu i za sve one roditelje koji se još uvijek ili boje ili srame izaći van, izaći i boriti se za osnovna prava koju bi trebaju imati svako dijete s teškoćama u razvoju i svaka osoba s invaliditetom. Išli smo tamo da ukažemo na nelogičnosti sustava,
Išli smo tamo sa nadom da ćemo ostvariti dijalog sa vladom, odnosno sa svim onima koji pišu te zakone i da nas prihvate kao aktivne partnere u donošenju takvih zakona koji će omogućiti bolju situaciju u društvu, jer mi kao roditelji smo ti koji živimo taj život. Mi smo ti koji znamo što nam je potrebno. Mi smo ti koji znamo kako smo se susretali i kako smo se osjećali onog trenutka kad smo saznali da naše dijete ima teškoću u razvoju. Mi s tim živimo 24 sata dnevno. Mi razmišljamo o tome što će se desiti jednog dana kada nas ne bude. Gdje će biti naša djeca? Ko će njima pomoći? To je noćna mora, najgore noćna mora svakog roditelja. Kamoli roditelja djece s teškoćama u razvoju. Da, mislim, problemi zapravo počnu već na samom početku, ne samo gdje je taj strah roditelja što će biti nakon, nego i kad se desi, nažalost, da se rodi dijete s teškoćama, roditelj zapravo ne zna ni gdje je. I onda kad je zapravo u tom prvom trenutku spoznaje, što zapravo ja ne bi čak ni nazvao spoznajom, u tom trenutku gdje je izostanak potpuno nekakve podrške sustava koji bi trebao onda tu reagirati, ajmo tu stati, reagirati. I biti nekakva koordinacija među ustanovama. Kako je to u vašem slučaju izgledalo? Obično roditelji sami pa izgledalo je tako da smo većinu, ne mogu tvrditi sve, ali većinu informacija, ne znam, od prava na invalidninu ili bilo što drugo, saznali zapravo u razgovoru sa drugim roditeljima i iz čitave Hrvatske koji su nas onda uputili gdje i kako. A negdje nekakvo mjesto gdje se sustavno, institucija gdje se može sustavno dobiti sve relevantne informacije koje su potrebne ne postoje, nego roditelji u jednoj toj teškoj situaciji koji su se našli moraju zdravo funkcionirati, što je skoro pa nemoguće, i uspjeti pohvatati sve te konce i sve opća prava koje na kraju ne pohvataju se sve, nego se kasnije ispostavi šta još se može, i jednostavno tu sustav je u potpunosti zakazao. Sada ste vi, roditelji Marijana, okupljeni u Facebook grupi Pomozimo djeci s invaliditetom i sigurno da ove društvene mreže pomažu u komunikaciji. Iako to ne umanjuje nelogičnost, nepravodobne ili neadekvatne informiranosti roditelja o pravima. Tako je, ali pomaže puno. Ja mogu govoriti samo iz mojeg iskustva, koliko sam ja tu saznala, nekakvih novih puteva koji mi se otvaraju sada o tome. Koliko sam ja sam sad u biti u samoj toj grupi shvatila da je pozicija u kojem sam ja i u kojoj moje dijete u stvari nije dobra, da je to nešto što ja ne trebam prihvatiti, da je to nešto što treba promijeniti, da se to može promijeniti, da to moramo mi promijeniti, mi kao roditelji kojima to smeta. A ne se samo pomiriti, sjest, pomiriti se i reći, a dobro, šta, on ne može biti duže od 4 sata, skršiti ruke, ajmo dalje. Ne. Ja sam konkretno u toj grupi vidjela da ja kao pojedinac moram tu nešto poduzeti i samim time svi oko mene. Djeca, a pogotovo djeca s teškoćama, ne mogu se izboriti za svoja prava. I razumjeti kako se izboriti. Znači, mi smo ti koji moramo biti njihove i ruke, i noge, i oči, i usta, i sve skupa i to napraviti za njih. Belinda, koje je vaše mišljenje? Sad je osnovna je dilema. Donesen je novi zakon o socijalnoj skrbi, dok s jedne strane vlast kaže da su prava djece ostala ista, s druge strane glas prosvjednika je bio da su prava umanjena. Pazite, krenimo od onog što smo sad rekli. Prvo, pravo na informiranost. Nitko nas ne pripremi na to da ćemo postati roditelji djece s teškoćama u razvoju. Nitko ne pripremi obitelj na promjene koje se svakako desi u tom trenutku. Dolazi do pogoršanja psihičkog stanja u obitelji, materijalnog stanja u obitelji, dolazi do ugrožavanja nekih osnovnih egzistencijalnih problema s kojima se te obitelji susreću. Nitko ne radi s tim obiteljima, obitelji se raspadaju. To nije situacija koja je privremena, to nije nešto što može proći kao prehlada. To je jedna utrka na duge staze koju, nažalost, mnogi ne dovrše. Zato jer su po putu izgubili potporu nekada i vlastite obitelji, nekada okoline,
a gotovo u većini slučajeva i samog sistema. Ne može pravo jednog djeteta na dostojanstven život ili pravo jedne obitelji na kvalitetu života ovisiti o dobroj volji pojedinca, ovisiti o sposobnosti samog roditelja, koliko je on snalažljiv, koliko on nekog dobro poznaje, koliko on ima pristup određenim informacijama. Svako dijete mora imati isto pravo. Bilo da se ono rodilo u Zagrebu, da li se rodilo u selu u Lici, da li se rodilo u Vukovaru, u Dubrovniku ili slično. Znači, ne možemo ovisiti o tome gdje smo rođeni, gdje pripadamo i da to bude osnova na osnovu koje naše djeca ostvaruju prava. Nonsens se dešava konstantno o tome da ako dolazite iz Rijeke imat ćete jedna prava koja lokalna samouprava određuje. Za ta prava će biti zakinuta djeca iz manjih sredina. Zbog toga jer su to manje općine koje nemaju sredstava da bi pokrile sve ono što je toj djeci potrebno. Spomenuli ste novi zakon o socijalnoj skrbi. On je u puno stvari izuzetno dobar, no stvari u praksi nisu iste onome što piše na papiru. Ako govorimo samo recimo o pitanju rane intervencije, koja je kod svakog djeteta s teškoćama u razvoju vrlo, vrlo bitna stvar. Ja bih rekla i vrlo krucijalna, jer jako puno vremena, čak i godina u pojedinim slučajevima se gubi na samu dijagnostiku. Intervencije i dijagnostika moraju ići u isto vrijeme. Dakle, dok čekamo da vidimo koja je dijagnoza našeg djeteta, mi ne možemo gubiti vrijeme da se s tim djetetom ne počne raditi. Stručnjaka nema dovoljno, znači usluge nisu dovoljno dostupne, iako primjerice sam zakon o socijalnoj skrbi kaže da je rana intervencija dostupna svakom djetetu do 3. godine, iznimno do navršene 7. godine života i da po tome ima pravo na uslugu rane intervencije u obitelji do 5 sati tjedno. Ali se ne provodi? Ne znam, voljela bi čuti primjer u praksi. Da, dobro, mislim, u zadnjih godinu dana 3 puta su roditelji djece s teškoćama izašli na prosvjed, što je samo po sebi već dovoljno govori. I ja bih htio reći da mi ministarstvima i vladi Republike Hrvatske ne želimo mi reći da gore sjede nekakvi zli ljudi koji nama žele zlo, nego mi želimo reći saslušajte nas, jer mi znamo i živimo taj život, kao što je Belinda rekla, i mi vam kažemo kako to funkcionira u praksi i ako vam kažemo da nešto ne funkcionira, mi vas molimo da to popravite. Nažalost, iako smo pokušali uspostaviti dijalog, još uvijek smatram da je to monolog više s naše strane, a nekako nismo dobili adekvatan odgovor, jer stvarno zaista tražimo nekakve elementarne stvari. Je li opravdanje da nema novaca opravdanje ko drži vodu? Ne, nije opravdanje jer nije sve stvar u novcima. Nešto je, ne nešto, nego puno stvari je na papiru jako lijepo sročeno. Kakva prava postoje, kakva prava trebaju biti, kako se mogu ostvarivati, tako dalje. U praksi to ne funkcionira ne samo zbog novaca, nego zbog nefunkcioniranja sustava. Mislim, kad spominjemo novac, treba demistificirati jednu stvar. Roditelji ne prosvjeduju zbog toga jer traže novac. Mi kao roditelji tražimo usluge. Sakrivat se iza toga da se daje određeni iznos novaca je najlakše napraviti. Ja bi se rado odrekla 350 kuna mjesečno invalidnine svoga djeteta da moje dijete ima uslugu logopeda u mjestu u kojem živi. Ja bi se rado odrekla 350 kuna njegove invalidnine da mu mogu omogućiti određenu terapiju koja je njemu potrebna, bilo da se radi o terapiji senzorne integracije, bilo da se radi o floor time terapiji, o slušnoj terapiji, odnosno o bilo kojoj terapiji koju našoj djeci potrebna. No prije svega treba napraviti dobru dijagnostiku, zatim treba napraviti interventni plan po kojem će se raditi, jer svako od naše djece ovdje prisutne ima svoj individualni profil, ima svoje individualne poteškoće i za svako dijete je potrebno nešto drugo. Upravo ova inicijativa Facebook grupe Pomozimo djeci s invaliditetom je utoliko vrijedna što se pokušavaju obuhvatiti potrebe svih onih pojedinačnih slučajeva koji se dešavaju u
Hrvatskoj. Ja sad pozivam vas, poštovani gledatelji, ukoliko želite se uključiti u emisiju, slobodno nas nazovite 060328823 naš je broj telefona. Rado ćemo čuti i vaše mišljenje i ako nas nešto želite dopuniti, biti će nam drago. Vi sad ovdje svako od vas ima svoju situaciju. Naime, moramo to reći. Poruka emisije u dogovoru, prije emisije smo se dogovorili, poruka emisije mora biti koja god situacija bila teška. U trenutku kad spoznate da dijete ima nekakav problem sa zdravljem, da ne odustaju, da ih birokracija ne odvrati od ostvarivanja njihovih prava. Koliko god to može na prvu ruku dobilo odbijenicu za neku situaciju. Tome svjedočite vi sami svojim životom i svojim situacijama koje ste u životu preživjeli. Je li tako, Marijana? Pa da. Ne odustajete, jel da? Idete dalje. Idemo dalje. Nije lako, ali treba ići dalje. Nemo šta izgubiti. Da. Ono što treba reći, svako od vas isto također ima svoju životnu situaciju. Vi, Belinda, koristite pravo na skraćeno radno vrijeme, dakle radni odnos na 4 sata. Vaša supruga Daniel ima status majke njegovateljice kod kuće. Da, Lukas ide 4 sata u vrtić još uvijek, sad će krenuti u školu. I vi imate status? Ja imam status majke njegovateljice, znači za mlađe dijete? Za sina, da, od polovice 11. mjeseca. Iako imate dvoje djece, samo vi imate status njegovateljice. Naime, zakon daje mogućnost i da vaš suprug uzme status njegovatelja. Ali ono što je suludo u cijeloj toj situaciji, da je naknada za roditelja njegovatelja 2500 kuna. Da, naknada je 2500 kuna. Postoji u zakonu mogućnost da u obiteljima gdje postoje dvoje ili više djece s teškoćama u razvoju i drugi roditelj može zatražiti status roditelja njegovatelja. Međutim, kao što smo rekli, naknada je tih 2500 kuna. To znači da bi vaša četveročlana obitelj sa svim problemima koje ima trebala živjeti od 5000 kuna. Mislim da to nije dostojno čovjeka, ne znam. I s tim da naglasimo da je to naknada, znači ne je to plaća. Da, to je naknada. To je naknada. Da, se postavlja pitanje uopće kolike će biti vaše mirovine jednog dana. Da, ne znam. Da. Daniel, u vašem slučaju vaša supruga koristi pravo na status roditelja njegovatelja, ali ono što treba reći je da je to izuzetno težak posao i da je pitanje koliko to dugo čovjek može izdržati. Naime, to je 24-satna briga o djetetu. To je 24 sata i to nije, nažalost, najmanje je u svemu tome majka, a više medicinska sestra i liječnik i fizioterapeut i radni terapeut i sve ostalo, što mora, znači, ajmo tako reći, raditi sa Lukasom da bi mu barem malo pomogli. Znači, za te baby steps treba se jako, jako puno namučiti. To je zapravo 24 sata. Bilo je perioda u našim životima kad mi nismo znali da li ćemo mi tu noć završiti na hitnoj. Jasno. Znači, to je konstantno, treba biti potpuno pribran i prisutan i to je takav jedan psihički pritisak, što nije ni čudo da je brojka od 70% razorenih, rastavljenih brakova posljedica svega toga, jer to je jedan užasan pritisak gdje zapravo obitelj ne funkcionira kao obitelj. Nego nekakva, ne znam kako to nazvati, radna zajednica koja podijeli svoje zadatke i oni se odrađuju po nekakvoj špranci svakodnevno jer jedno tako se uopće može funkcionirati, a nažalost jako često se ne funkcionira. Danas kad ste došli na kanal Daniele, rekli ste mi da se ne sjećate kad ste zadnji put u ovo vrijeme bili na Korzu. Da, osjećao sam se kao da sam u bilo kojem gradu, ne mora uopće biti Rijeka. Jer stvarno, jednostavno to takav tempo života ne dozvoljava bilo kakve pretjerane, ne znam, i izlaske i druženja i tako dalje. Evo konkretno za Lukasa, mi ne možemo Lukasa samo tako bilo kome ostaviti na čuvanje, jer on ima svoje posebne potrebe koje jednostavno smo mi naučili i koje mi možemo se za njega brinuti. Niko osim mene i supruge zapravo ne može adekvatno o njemu brinuti. Znači mi možemo otići na kratko, ali da mi imamo neku mogućnost, znači nekog dužeg izbivanja i prepustiti Lukasa nekome, to nažalost ne. Tako je kod nas. Vaša situacija s dvoje djece? Nas. Mi imamo dvoje djece sa mlađim sinom. On ima problema sa spavanjem, to ćemo sad nekako pokušati riješiti. On se dosta često budi po noći. Isto tako nemamo mogućnost ih ostaviti nekome na neki duži period. Oni znaju ostati kod none i nonota i
sat, 2, 3, mogli bi cijeli dan, ali ne više od toga, jer mislim ti ljudi idu stariji, a djeca su sve veće, zahtjevnija. Preko ljeta oni su kući skoro 3 mjeseca, oko Božića skoro mjesec dana. Oni ne mogu biti nikom na skrbi nego meni. I to je... A to je državi najjeftinije. Da. Ali ja bih se ovdje osvrnula, znači kao roditelj, kao majka koja ima pravo na skraćeno radno vrijeme, odnosno puno radno vrijeme, skraćeno radno vrijeme, radim 4 sata. Recite mi koji poslodavac će zaposliti majku djeteta s teškoćama u razvoju i unaprijed znati da mi treba 2,5 mjeseca godišnjeg odmora po ljeti, 3 tjedna godišnjeg odmora po zimi i 10 dana godišnjeg odmora oko Uskrsa kad su proljetni praznici. Jer ja nemam kome pustiti svoje dijete. Suprug mora raditi, ni on ne može toliko koristiti godišnjeg odmora. I ponovo se vraćam na sam početak. Dakle, ovisimo o razumijevanju i o ljudskosti određenog broja poslodavca. Njih je, nažalost, u manjini. I to je sasvim, ja njih razumijem. Ja njih stvarno razumijem, njima treba kompletan čovjek. Ako oni radi 4 sata, da odradi ta 4 sata. Ali što da ja radim svojim djetetom preko ljeta? Da. Kome da ga pustim? Da li postoji organizirano čuvanje? Daleko smo od bilo kakvih kampova za djecu tipičnog razvoja, a kamoli za djecu s teškoćama u razvoju. Pa čak i kada je u pitanju invalidnost koja nije vidljiva golim okom, znači kad se radi o djetetu s komunikacijskim poteškoćama, djetetu s disharmoničnim razvojem, djetetu s problemom senzorne integracije, djetetu sa poremećajima iz autističnog spektra, to jesu djeca koja većinom hodaju, djeca koja su funkcionalna u određenim stvarima, ali to nisu djeca koju vi možete pustiti same. Neke možete, neke ne možete. Mislim, kako pomoći tim roditeljima? Znači, možemo pomoći kao društvo. Društvo nama može pomoći tako da se roditelji educiraju, da roditelji mogu pomoći, da se educiraju obitelji, jer na taj način se isto tako osnažuje obitelj i da se nosi sa situacijom u kojoj se našla, da dobije potrebnu podršku i pomoć od društva, ali isto tako da organiziramo znači one usluge koje su nama jednostavno potrebne. Ako ne, naravno, majka tada ne može raditi, ne ostvaruju sve majke pravo znači na status roditelja njegovatelja. Na status roditelja njegovatelja imaju pravo ostvariti i one majke, odnosno onaj roditelj čije dijete ima 100% invalid i kojemu je u svakom trenutku potrebna pomoć njega. Ako ne, onda spada dijete u kategoriju težeg invalida. No, ima i dijete koje ima višestruko oštećenje zdravlja. Znači ne samo jednu dijagnozu, trebalo bi ih biti. Da, treba biti minimum 2 dijagnoze da bi se ostvario status. Znači ne može status dobiti svaki roditelj čije dijete ima teškoće. I zanimljivo je da i odluke komisija kod takvih vještačenja su vrlo različite i znaju čak varirati od grada do grada. Pa je suludo da nemaju ista prava djeca u svim podružnicama HZZO-a u Hrvatskoj. Tako isto i sa centrima za socijalnu skrb. Ne postoji jedinstveno tijelo vještačenja. Trebalo bi postojati jedinstveno tijelo vještačenja koje bi bilo jedinstveno, znači gdje bi se znalo tko ima kakvu vrstu invaliditeta roditelj koja može ostvariti, koja prava roditelj može ostvariti i slično. No, ovo spominjanje razlike između teškog invaliditeta, težeg invaliditeta dovodi do još jedne situacije koja se javlja. A to je da vrlo često postoje situacije kada se djetetu skine invaliditet, jer se procijeni da je dovoljno funkcionalno, dovoljno samostalno i da više ne zadovoljava uvjete za dobivanje invaliditeta. To je najčešće mlada osoba od 17, 18 ili 19 godina u toj negdje dobi koja je tijekom svog života imala invaliditet, bilo teški, bilo teži i sada odjednom postaje osoba bez invaliditeta. Završila je sve programe koje su bili prilagođeni njegovim sposobnostima, njegovom stanju.
osposobilo se za neko od zanimanja koje su, odnosno završilo je neku srednju školu koje su predviđene za djecu s teškoćama u razvoju, prilagođeni program u smanjenom opsegu, individualizirani pristup i slično. I sad se ta osoba treba zaposliti. Ne može se zaposliti po nekim posebnim propisima koja potiču zapošljavanje osoba s invaliditetom, jer taj mladić ili djevojka više invaliditeta nema. A ko će ga zaposliti? Da. Još jedna situacija, Danijelo, o kojoj smo razgovarali, a to je u slučaju, recimo, sve vaše djece, je da su zdravstveni problemi otkriveni po njihovom rođenju. Dakle, do njihovog polaska u školu prođe 8 godina. U trenutku polaska u školu, kod nekih slučaja djece postoji mogućnost da roditelj radi u skraćenom radnom vremenu, želi ili može raditi. Ali onda se postavlja pitanje nakon 8 godina ne rada u struci, postavlja se pitanje tko će vas zaposliti, osim ako na kraju, ako se još spomene i ovi godišnji odmori i sve ostalo. Ma da, mislim, to su roditelji, mahom kažem majke, koje jednostavno u svom tom vremenu koje su bile sa djecom kod kuće, radnog iskustva nemaju. A to ne govorimo o nekoliko mjeseci, nego zaista o godinama, o 8 ili više godina gdje se one trebaju vratiti negdje. Evo, svjedoci smo i kakva je situacija generalno za dobivanje posla, kamoli neko ko ima, ne znam, 40, 45 ili više godina, ko treba se zaposliti, a zadnjih 10 godina nije uopće radio. To su jednostavno stvari koje prate, znači, obitelji u njihovom životu, koje bi trebale im biti olakšane od strane sustava da na kraju krajeva i preveniraju se neke stvari koje se kasnije onda dešavaju. Znači, ako se odmah intervenira i na pravi način reagira i pomogne tim obiteljima čitavima, nije samo dijete, to čitavu obitelj, na čitavu obitelj utječe takva jedna situacija. Znači, kasnije se onda ne bi neke stvari dešavale gdje se razaraju brakovi, gdje se, ne znam, dolaze nekakvih drugih stvari koje uopće ne bi bile potrebne da se na vrijeme, znači, neke stvari riješe na pravi način. Marijana, kada bi postojala mogućnost da su vaša djeca kvalitetno zbrinuta, da li bi se vi u tom slučaju odlučili i koliko bi to za vas značilo raditi negdje na pola radnog vremena u okvirima vaših potreba i mogućnosti, odnosno potreba koje djeca imaju vašim? Meni bi to bilo idealno. Pa to treba reći. Dakle, da roditelji nisu ti koji inzistiraju na tome da budu kući. Na kraju krajeva svi smo završili neke škole i želimo raditi ono što to je tako. Da, to nije naš izbor. Mi smo, pa tako reći, prisiljeni. Nemaš druge. Moraš skrbiti o tom djetetu. Kućni pritvor. Da. Možda ružno zvuči, ali zaista tako. Jednostavno, dijete je tu, ne možeš ga pustiti nikome i jednostavno si tu gdje jesi i ne možeš nikuda. Da, mislim da bi se mi vrlo rado svi odrekli tih naših naknada koje su onako minimalne, da znamo da djetetu mahnemo ujutro nakon što je pojelo doručak i da će doći kući 4, 5 ili kad već i da ćemo se onda dalje igrati obitelji. I to bi bilo i prirodnije okruženje i atmosfera u obitelji bi bila drugčija. Da, naravno. Roditelji se najčešće susreću sa prvim i osnovnim problemom kad krenu kucati na vrata i pokušaju uključiti dijete u, recimo, odgojno-obrazovnu ustanovu, bilo da se radi o predškolskoj ustanovi ili bilo da se radi o školi. U mnogim slučajevima roditelji nailaze na odgovor: nemamo uvjeta ili nemamo dovoljno educiranog kadra. Mislim, oprostite, kad ima volje, ima i načina. S druge strane se spočitava često roditeljima da se bave poslom koji nisu stručni. Kao što smo primorani da ostanemo kod kuće, tako smo primorani da proučavamo zakone, idemo na različite edukacije, obrazujemo se u skladu sa svojim mogućnostima. Čak se to od nas i očekuje. Da. To se od nas očekuje. A svi se u tome ne snađu. Morate se snaći. Pazite, mi živimo taj život za naše dijete. Jedini naš cilj je da napravimo sve ono što je u našoj moći svakoga dana. Da na večer kad legnemo u krevet
I kad pokušamo sagledati što smo taj dan napravili, možemo reći danas sam učinio sve što je bilo u mojoj moći da pomognem svojem djetetu. Da li će to biti dovoljno ili to neće biti dovoljno, to nitko od nas ne zna. No, ako krenete i ako nailazite na prepreke koje jednostavno ne bi trebale postojati, onda se pitate tko ima pravo nama roditeljima ukinuti nadu. Kad je nada mnogim obiteljima jedino što im preostaje. I tu mi kao roditelji moramo preuzeti aktivnu ulogu da budemo odvjetnici naše djece, da budemo njihov glas, da budemo njihova šansa, njihova prilika da možda jednog dana postanu članovi ovog društva, da ih integriramo u zajednicu što je više moguće, ali to ne možemo napraviti sami ako s druge strane nemamo podršku od svakoga, od obitelji, od prijatelja, od sustava. Za svakog ima mjesta u ovom društvu. A pogotovo bi trebalo imati mjesta za ove najugroženije skupine društva, jer se snaga svakog društva mjeri upravo prema odnosu prema njegovim najslabijim članovima. Onda baš mi nismo neko društvo. Nekako se, ti vaši prosvjedi su se, mediji su ih dobro popratili, ne možemo reći. Aha, imamo telefon. Oprostite, primit ćemo jedan telefon. Halo, dobro večer. Dobro večer. Evo, moje ime je Maša Čiča. Ja sam također roditelj, majka djevojčica od 5 godina s težim oštećenjem zdravlja i htjela bih pozdraviti svoje prijatelje Belindu i Juru u prvom redu, izraziti svoje poštovanje za to što su spremni kao naši predstavnici prezentirati naše probleme na kanalu RI, ali ne samo i tamo, nego i u Zagrebu i gdje god treba. Sve što ste čuli od njih samo je mali djelić onoga s čime se mi svakodnevno susrećemo i sve je to nešto s čim se roditelji mogu nositi. Ja sam na svom putu nekako imala prilike razgovarati sa ljudima iz mnogih zemalja, kako evropskih, tako iz Amerike i vidjela sam da je to, znači da sve to skupa može biti i drugačije. Ne kažem da nije samo da su kod nas stvari najgore, ima i primjera zemalja gdje je puno gore, ali naravno da nam uvijek uzori nekakav stremljenje i težnje mora biti one zemlje gdje je to puno bolje riješeno. Ono što nekako najviše boli je ta činjenica da bi svi oni sudionici u društvu, zapravo subjekti u društvu koji bi trebali zajednički raditi na tome da se pomogne djeci s oštećenjima u zdravlju, trebali biti partneri. Cijelo ovo vrijeme, 5,5 godina, koliko traje moj put u pomoći da pomognem svojoj kćeri, ja imam osjećaj da smo mi nekako suparnici, a to ne bi trebalo biti tako. Evo, to je samo moje nekako zapažanje i još jedan put. Ja vam se zahvaljujem, gospođo Maša, zahvaljujem vam se što ste zvali i evo što ste doprinijeli razgovoru o emisiji. I vi ste se kao i gospođa Maša, Danijel, borili pa eto i preko raznih humanitarnih akcija da biste dobili terapije matičnim stanicama. Da. Ako se ne varam, gospođa Maša je bila u Kini, da. A vi ste bili u Njemačkoj. Mi smo bili u Njemačkoj, da. To se smatraju alternativnim metodama i nisu na listi HZZO. Da, službeno prihvaćena metoda. Pa iako je vama pomogla. To moramo reći. Da, to je, sad će biti još malo 4 godine koliko je prošlo od humanitarne akcije našeg odlaska. Otprilike je to bilo za Lukasov rođendan u 6. mjesecu. Tamo se potrefilo da smo bili tamo. Kako bi ono nazvalo? Za Lukasov osmijeh? Za Lukasov osmijeh, da. I stvarno mu je osmijeh se povećao nakon toga. Njemu su matične stanice pomogle. Evo, nakon svega da ima i manje napade, da je bio malo nakon toga i budniji, a sada i svjesni i sve skupa. I bez obzira što su ljudi možda i skeptični bili prema tome, pa su nas neki upozoravali da je to ovako ili onako. Iz mog vlastitog iskustva mogu reći da mu je to pomoglo. Da. Puno je tako terapija
modernih terapija koje postoje, informacije o kojima dolaze do vas. Čak kada govorimo i o rehabilitaciji i o fizioterapiji koja je potrebna vašoj djeci, raznim logopedskim metodama i tako dalje, koje vi plaćate iz vlastitog džepa, to treba reći. Dakle, spomenuli smo naknadu za roditelja njegovatelja, spomenuli smo invalidninu, ali sve ono što vi trošite na svoju djecu daleko premašuje ta sredstva koja se dobiju. Znate, iako ne postoji čarobni štapić koji bi ili lijek neki koji bi pomogao našoj djeci je potrebna kompleksna rehabilitacija. Ali to mora biti jedan timski rad. To mora biti timski rad obitelji, odnosno roditelja, odgojno-obrazovne ustanove i van institucionalnih tvrtki, tijela. Mi kao roditelji naravno da ćemo pokušati sve i isprobati sve ono što ne smatramo kemijom, da bi pomogli našoj djeci. Razne su metode i terapije koje su danas u svijetu, koje se koriste pri radu s djecom s teškoćama u razvoju. Edukacije su za njih izuzetno skupe, ali treba probati. No ono što je besplatno i ono za što treba imati volje, to nam je svima dostupno. A to je ljubav prema djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom, saznanje da invaliditet nije niti zarazan, niti prelazan, dapače da dodir i liječi, strašno puno strpljenja, strašno puno ljubavi, strašno puno emocija i razumijevanje. Mi ne očekujemo, naravno u mnogim slučajevima, da nas neko može shvatiti, jer nažalost, mene, nas mogu shvatiti samo drugi roditelji djece s teškoćama u razvoju, jer samo oni znaju što znači živjeti s teškoćama. Ali ostali bi mogli pokušati razumjeti i pružiti podršku nam na tom putu. Pričali smo prije emisije pa ste mi dali primjere situacija u kojima ste, neugodnih situacija u kojima ste se našli. Kada vas pogledi drugih ljudi osuđuju za neke postupke vaše djece. Dakle, poruka bi bila našim gledateljima također ne osuđujte nikoga jer ne znate da li to dijete ima nekakav problem pa se u tom trenutku ponaša baš tako jer problem ima. Je li tako? Pa je, evo, jednom od naših roditelja se pred neki dan dogodilo u poslovnici Zagrebačke banke je bila zamoljena da izađe sa djetetom koje se je neprimjereno glasalo. Mislim, to je prestrašno. To je prestrašno. Sada ovisi, znate, o snazi svakog pojedinca kako će pojedinac reagirati na takvu situaciju. Imate osobe koje će stati u obranu svog djeteta i reći i objasniti što je s djetetom, zašto se tako ponaša i očekivati razumijevanje. Imate roditelja koji će izaći van i koji se možda više nikada neće usuditi izaći sa svojim djetetom jer jednostavno nemaju snage da kroz to prolaze dan za danom. I onda dovedemo do toga da se ta djeca marginaliziraju, da se te obitelji zatvaraju u kuće, da se prestaju družiti sa drugim prijateljima, da prestaju odlaziti sa svojom djecom, ne znam, u trgovačke centre, u kino, jer se počinju osjećati kao građani drugog reda. Zbog toga jer se smatraju da su stigmatizirani, zbog toga jer im je neugodno, zbog toga jer nemaju više snage nakon 1000 puta objašnjavati, ali ja, znate, imam dijete s teškoćama u razvoju. Neko vas razumije, neko vas ne razumije. Marijana, vi ste takvih imali puno situacija? Ja, milion puno. To su sad već anegdote. Mi sad znamo skupiti mi roditeljima, se tome dobro ne smijemo, jer tako je. Kako je vaša okolina, općenito, okolina, obitelj reagirala na cijelu tu spoznaju da imate 2 djeteta sa autizmom? Pa ne znam, mi smo nekako za drugo dijete očekivali. Imali smo nekakve miljokaze koje je trebao on savladati. Ja smo točno znali kada je
gdje šteka. To je bilo negdje sa 10 mjeseci. Je prestalo pokazivanje prstom i izgubio se taj kontakt očima i tako neke stvari. Pa smo to, za njega smo nekako očekivali, ono hoće ili neće. U početku kod kćeri je to bilo teže, jer eto, nismo znali, mislim. Nismo znali. Znači, rana intervencija? Ono što ste mi rekli, ono mi je zanimljivo. Dakle, postavljanje dijagnoze može potrajati i 3 godine. Da. Ona je dobila negdje sa 2,5, tako nešto, što je čak dosta i brzo u odnosu koliko je trajalo drugoj djeci. Mislim da tu pedijatri nisu dovoljno educirani i da se jednostavno tu kasni. A i šta, mislim, i kad se dobije dijagnoza, tek onda dijete se može uključiti u nekakve oblike. S djetetom se može početi raditi, ali uvijek je uvjetovano da to dijete već ima riješen svoj status i da ima nalaz i mišljenje Centra za socijalnu skrb da bi se moglo uključiti u nekakve onako... I sad ono što je također zanimljivo, da su ta vještačenja, da su ona... Da, malo to traje. I ponavljaju se. Da, i to se ponavlja. To se ponavlja. Mi nismo morali puno puta, samo znači to prvo vještačenje, drugo negdje sa 7 godina, s tim da Dori moramo ponoviti na kraju školovanja što god to značilo. To nismo uspjeli saznati šta znači. A Ivor više ne mora nikad. I sad ono što je zanimljivo, koliko vam treba vremena za nabaviti sve potrebne dokumente, odnosno sve nalaze specijalista koje traže ta vještačenja? Pa treba, da, treba. Prvo da biste predali dokumentaciju, vi morate, znači, vi morate imati sve nalaze da biste došli uopće predati zahtjev za to, a onda vas oni pošalju opet, znači na iste preglede svojim stručnjacima. Tako da radite sve duplo. Traje. Vi, Belinda, ste pravo na rad u skraćenom radnom vremenu dobili na godinu dana, ali praktički ste jedno 9 mjeseci na miru, jer onda već morate početi raditi nove nalaze. Da, pa vi, pazite, znači dva su različita mjesta gdje je potrebno dokazivati stanje djeteta. Prvo je Centar za socijalnu skrb, znači gdje se dokazuje njegova invalidnost, a u biti svoje pravo na skraćeno radno vrijeme dokazujem u HZZO-u. To je druga komisija koja o tome odlučuje. Praktički na osnovu istih nalaza. Nalazi ne smiju biti stariji od 6 mjeseci. Pokušajte naručiti dijete mjesec dana prije. Pa nema teorije da se to jednostavno ostvari. Znači, ja u 8. mjesecu moram, do 8. mjeseca moram dostaviti nove podatke za dijete, što znači da se ja sad negdje trebam naručiti kod psihologa, neuropedijatra, logopeda, pripremiti izvještaj iz škole, izvještaj iz onih terapeuta koji rade s mojim djetetom, da bi se utvrdilo da je njemu i dalje potrebna pojačana njega, pojačan rad i pojačan rad u stvari s njime i da je zbog toga mi je nužno potrebno omogućiti rad s polovicom radnog vremena. I tako sve u krug. Prava za ovo, prava za ono, ortopedska pomagala. Pojednostavilo se dosta, vaš prosjec je pojednostavio pa se na kraju došlo je do jedne rasprave, ali to nije bila bit prosvjeda, a to je da su smanjena prava roditelja djeci, a na način da se djeca imaju pravo na ortopedske cipele svake 2 godine. Ali to nije ključ problema. Ma da, dobro, sad se to želi nekako banalizirati. Ali ono s kolicima, molim vas, Danijel, recite nam. Ma dobro, s kolicima je stvar o tome da država pokriva jedan određeni iznos za pribavljanje kolica koje opet se, ja mislim, ne može do 3. godine djeteta niti ostvariti to pravo, bez obzira što mu je to i potrebno u tom periodu. A adekvatna kolica mogu, recimo, od onih, sad ne znam točan podatak, ali oko 7.000 kuna, mislim da država subvencionira kolica, ali nekad moraju imati posebne dodatke koje onda mogu udvostručiti cijenu kolica, što onda roditelji moraju sami. I onda, eto, su humanitarne akcije i humani ljudi koji u tome svemu pomažu.
A to je jedna elementarna stvar. Mislim, neće niko gore u vladi doći na posao ako nema stolicu i stol na koji će sjesti. A mi za svoju djecu moramo izmišljati razne načine kako bi mi priskrbili jednu sasvim elementarnu stvar. Ali zato još bi se i prije nadovezao na situaciju iz banke i tako dalje. Zato smo i danas ovdje i zato smo i 3 puta bili na Markovom trgu i u nekim drugim gradovima kad je prije već bilo organizirano, da se jednostavno ljudi senzibiliziraju. Niti nekakve institucije, državne institucije nisu nikad senzibilizirale sve ljude u Hrvatskoj da ta djeca postoje. Mi želimo izaći van, želimo pokazati da su ta djeca tu, da su ljudska bića i da imaju svoje potrebe i svoja prava. I da te potrebe i ta prava trebaju biti ostvarena i mi smo tu da za njih to napravimo. Znači da se javno senzibilizira. Zato je meni drago, ja sam to dosta često još napominjao i kad je bila ta humanitarna akcija za Lukasa prije 4 godine što smo spominjali, gdje mi je drago da se uopće priča o toj djeci, o djeci s teškoćama. Jer ja nigdje o toj djeci ne mogu čuti. Meni je jako drago, evo i ta 3 prosvjeda nisu rodila toliko plodom u smislu nekakvog rješavanja sa vladom, ministarstvom i tako dalje, ali mi je drago da su nas mediji toliko popratili, da smo izašli van, da javnost vidi koji su to problemi, da te obitelji postoje, da kad se rodi djece s teškoćama, da najčešće to onda kasnije bude obitelj s teškoćama, a ne mora tako biti. Nego to mogu kasnije biti zdrave obitelji, samo nam dajte pomozite, znači čitava zajednica, vlast, regionalna, državna i sve skupa, znači da te obitelji, bez obzira na dijete s teškoćama, bude zdrava obitelj jednoga dana. A ja ako se mogu nadovezati, upravo ono što smo vidjeli u prilogu je situacija koja je danas u društvu u većini slučajeva, a to je bilo ono što je prikazano da nitko od političara koji su došli na Markov trg nije se niti okrenuo da bi došao i pozdravio i obratio se djeci s teškoćama u razvoju, pogotovo djeci koja su sjedila u invalidskim kolicima na -4. Mislim, što treba imati u grudima da im se ne obrati. Što je bila za mene jedna velika sramota. Ako je to zemlja u kojoj živim, ja jednostavno ne želim vjerovati da je takvo mišljenje većine. To je mene strahovito pogodilo kao majku, kao roditelja, kao čovjeka općenito. Razumijem vas. Zato ste mi motivirali da ovu emisiju organiziram. Hvala vam što ste došli u naš studij. Ja se nadam da je ovo neko čuo. I mi isto. Da. Jel' tako? Da. Što drugo zaključiti? Nadam se da isto tako da kad budete imali neke akcije da će vas šira javnost podržati. Mislim da bi svi trebali podržati, bez obzira li imali problem ili ne, jer ipak ta djeca su sva djeca naša djeca i ne smijemo gledati vas kao izolirane slučajeve ili kao slučaj sam za sebe, jer kao što ste rekli, to je pitanje društva općenito. A ne želimo živjeti u društvu kako se sad čini da izgleda, nego u jednom drugčijem. Ništa, ja želim zahvaliti vam što ste bili u studiju, što ste javno progovorili o vašim životnim situacijama, jer to nije jednostavno. Bez obzira koliko mi smo moderno i otvoreno društvo, situacije kao iz banke se događaju. Da. Želim također pozdraviti vaše obitelji, muževe i suprugu, naravno još jedanput i Maura i Lukasa, Doru i Ivora, zbog kojih smo među ostalima, gospođu Mašu i njezinu djevojčicu, zbog kojih smo među ostalima ovu emisiju organizirali. Nadam se da ćemo sljedeći put doći s nekim veselim temama i da ćemo reći nešto se pomalo. Ja bih samo još na kraju rekao i pozvao roditelje koji možda ne znaju ili nisu u našoj Facebook grupi Pomozimo djeci sa invaliditetom, da nam se obrate ako imaju bilo kakav problem, trebaju bilo kakav savjet ili pomoć, da smo tu za njih, imamo i radni tim koji radi i da ćemo u svakom slučaju izaći svakome u susret koliko god možemo i pomoći svakome. Dakle, Facebook grupa se zove Pomozimo djeci s invaliditetom. Da.
Hvala vam Marijana, hvala Danija, hvala Belinda. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bila je ovo još jedna emisija Rijeka zdravlja. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, doviđenja.